Zamolili smo vas da nas primite danas u vladu, niste nas mogli primiti. Gospodine Latiću, mi smo nešto dogovorili i rad povjerenstva je započeo. I neka radi. I neka radi. Da. Znači, puste ljude da... Ali je dogovoreno prije sa priglašenom tima da vidimo. Ali oni ljudi nisu nigdje. Sabor je svoju 21. sjednicu započeo aktualnim prijepodnevom. Na meti je zastupničkih pitanja najčešće bio premijer Ivica Račan. Zanimljivo je kako su sjednicu pratili i otpušteni policajci koji već treći tjedan prosvjeduju na Markovu trgu. Od 834 neraspoređena policajca u MUP se eventualno može vratiti njih 154, a od druga državna tijela njih 189. No među njima samo šačica, oni koji već 65 dana prosvjeduju ispred zgrade hrvatske vlade. Prosvjednici službeno od vlade ili povjerenstva nisu dobili nikakvu informaciju, no posve je očito da se nemaju čemu radovati. Na listi onih čija će se sudbina rješavati na Zavodu za zapošljavanje nalaze se imena većine njih. Moja svjedodžba se nalazila u kadrovskom poslovima u policijskoj upravi Požeško-slavonskoj gdje su oni to mogli tamo i vidjeti. Pitao sam načelnika srednje policijske škole koji je rekao da uopće nije niko iz povjerenstva tražio za bilo koga od nas podatke. Tu ima, približno bih rekao, 300 sramotnih, namjerno učinjenih, prilagođenih podataka kako bi se mogao neko zaštititi od odgovornosti kod ove sistemizacije. Može kratka izjava, molim vas. Vezano za prosvjednik. Za koga? Pa za Udruženje novinara Republike Hrvatske mi dokumentarac snimamo. Margetić Vukovac, novinar. Pa čujte, vlada je sad prihvatila povjerenstvo, jel? U povjerenstvu vezano za izvješće o neraspoređenim policajcima, da? Ali se odmah pokazalo neke netočnosti, recimo o krivim svjedodžbama. Mi smo se sad uvjerili da tu imaju ljudi, da imaju originalne svjedodžbe gdje su napisane izjave da su odnosno u izvješću da su svjedodžbe krive. Nema problema. A ko će odgovarati za to? I baš kratki komentar vezano. Ovako. Ako ima neki netočni navod, njega je lako ispraviti. Najveća je šteta, to su predstavnici ovih ljudi pretrpili štetu što njihovi predstavnici nisu prihvatili da imaju svoje ljude u povjerenstvu. Da su ih imali, bilo bi bolje. Ne bi bilo problema. Moglo bi se na licu mjesta ustanoviti šta je istina. Ali čak i sada i u ovim okolnostima je moguće nešto ispraviti. I povjerenstvo, molim vas, povjerenstvo traje i dalje. Prema tome mogu se priložiti u ime predstavnika ovih ljudi, ove izjave i dokumenti, i ako ima nešto sporno, ispraviti će se. A bilo bi najbolje da su njihovi predstavnici radili sa njima. I ako već se zauzimate, probajte nešto u tom pravcu napraviti. Dobro, ali načelnici su neki potpisali koji su znali na terenu kako oni mogu recimo potpisati da neko ima krivu svjedodžbu, a iz neke uprave lokalne te. Ako ste primijetili, na osnovu nalaza povjerenstva neki ljudi su kažnjeni. To se može raditi i u buduće ukoliko se ustanovi isto, ali treba ustanoviti. Teško? Ja sam novinar, gospodine. Ti si novinar? Ovako ne možete sa mnom razgovarati. Ti si novinar? Ovako ne možete sa mnom razgovarati. Jeste vi pitali smijete li vi snimati? Ja smijem snimati, na javnom prostoru smijem snimati. Smiješ snimati? Smijem. Smiješ? Smijem. Ajde, gasi kameru i briši. Ajde. Poslije Grmljavine ima, neki slike. Alo, gospodine Latić. Molim. Stanite, gospodine Latić. Što je stati, nisam ja svinča da stanem. Ja idem po večke, da ne može se ograđeno, vidite. Ma ograđeno, šta je ograđeno? Opravite se, molim vas. Čekajte malo, samo. Ne. Prostor je za malo. Koji prostor? Javni prostor. Ja idem kod mojih dečke, ja nisam prosvjednik, ja sam van prosvjeda. Ne možete ići unutra. Samo malo. Gospodine Latić, javni prostor je prekinut. Idem i slobodno. Ne pusti, šta me držiš, stoješte, nisam ja lopov. Ovo je slobodna zemlja, ovo je Hrvatska slobodna zemlja, zato smo se borili. Gadovi jedni, vi ste, to ste Grmljavine, vi ste me vezali. Vi niste Dajte mi Račana, rekao da neću. Ja sam prvi da kažem da kišu za ovu Hrvatsku. Ne, smir se, samo ne. Gospodo, gospodo Hrvatska policija. Gospodo Hrvatska. Odmaknite se malo. Samo malo, gospodo. Molio bih HTV bi molio. Samo malo, čekajte samo malo. Gdje prekinuti? U crkvi su ljudi 12, ja sam gospodo. Ne možete pored takve policije. Novinar gospodo, pa šta radite? Pa novinar gospodo. Odmaknite se. Za vas, gospodo, HTV isključite.